I dok SDP-ovce čekaju izbori unutar stranke, na nekoliko mjesta u Hrvatskoj danas su održani prijevremeni izbori. Tako su Iločani glasovali za članove gradskog vijeća jer je staro vijeće vlada raspustila 26. siječnja. Kriza je nastala nakon raskida vladajuće koalicije HDZ-a i HSP dr. Ante Starčević, pa je najistočniji hrvatski grad imao povjerenicu. Ljubav je prestala kada tri pravaša nisu dignula ruku za ovogodišnji, ali ni za rebalans prošlogodišnjeg proračuna. Gradonačelniku HDZ-ovcu Miroslavu Janiću zamjerio je da je na svoju ruku lani potrošio previše novca iz gradske blagajne. Mislimo da je tu učinio niz financijskih prekršaja, što ćemo mi nakon ovih izbora zatražiti njegovu i kaznenu odgovornost. Ne, nije točno. Radio sam točno po smjernicama, odnosno po proračunu koji je bio izglasan. Tri samostalne i dvije koalicijske liste borile su se za povjerenje glasača. U Iločko bi gradsko vijeće i Petar Čobanković, bivši ministar poljoprivrede. Ja nikada iz Iloka neću otići, a ja očekujem da ću posle ovih izbora biti i predsjednik gradskog vijeća grada Iloka. Ipak, zadnju će reći glasači. Ko će doći na vlast? Ti su oni bili, pa isto bili. Očekujemo bolje u Iloku, naravno. Da se nešto promijeni i da krene na bolje. Da ćemo mi mladi konačno stati na noge. Tko će u gradsko vijeće najistočnijega hrvatskoga grada, znači se poslije 21 sat.